Evo čisto kratko par riječi u ime izložbenog prostora Interpretacijskog centra Šibenska crkva. Hvala vam svima što ste došli u ovako jako veliku broju. Ja neću puno o slikarstvu, samo par riječi slikarstvu Branka i njegovim prekrasnim slikama. Jedna stvar je posebno, to mi je bila zanimljiva kako smo izrađivali sam deplijan, tu malu brošuru koju vidite. Dakle, to su stihovi Ljubićevi koji kažu gledaj koji onda kad nije bilo. To je bilo fascinantno i to koincidira sa našim interpretacijskim centrom, jer je to je bila nekako riječ koja otvorila na neki način našu izložbu po samoj katedrali, dakle interpretacijskog centra. To znači ta katedrala je uvijek jedan nevjerovatan generator inspiracije. I upravo to je ono što se vidi u slikarstvu našega Branka i izuzetno mi je drago i čast nam je da ovaj prostor dobije upravo svoju pravu svrhu, jer ovo je zapravo neki način i kulturni generator grada Šibenika, a sam centar tog generatora je naša katedrala upravo na Brankovim slikama. Evo čisto uvodno, par riječi pa će moje ostali gosti nastaviti ovaj. Pozdravljam sve ovdje nazočne, autora, oca biskupa i moji kolege iz sela s koji ste se okupili. Mogao bih reći da je početak ove ili zasluga za ovu izložbu koju večeras imamo pred sobom u stvari dar, intencija, nakana da našem novo, možemo reći, zaređenom biskupu Dubrovačkom podarimo evo jedan primjeren dar koji će ga povezivati sa našom Šibenskom crkvom, katedralom, evo koji je zaređen, gdje je prošao najveći dio svoga svećeničkog života. I evo dok smo razmišljali što bismo kao župa podarili Doroku, kad smo onda išli prema Dubrovniku na njegovo ređenje, bilo je prije toga raznih ideja, a onda smo u stvari promislili možda bi bilo najbolje, jer onih insignija biskupskih već je pribavio, dobio na dar. Došli smo do ideje da u stvari našu katedralu na neki način može ponijeti sa sobom tek sliku, nego i nešto što ona u stvari znači dublje u svim onim obredima koji se u njoj događaju. Evo tu se naš Branko već davno iskazao u tehnici kolaža, što me baš uvijek privlačilo. Njegov akvarel u kolažu stvaran već smo mogli biti na više mjesta vidjeti i evo to je onda bila, rekao bih, jedna dobra ideja da Branko se poduzme oko jednog ovakvog dijela i mislim evo da se možemo složiti da je njegova ljubav prema katedrali koju smo mogli već vidjeti na toliko njegovih slika ovdje je doživjela, ja bih rekao, jednu erupciju događanja, života, liturgijsko-sakramentalnih slavlja katedrale, odnosno one žive crkve. Evo, više puta smo znali pričati na tu temu, da želimo i nekim drugim kalendarima prikazati tu živu crkvu, ne tek građanima. Jer Branka većina od nas jako dobro poznata, čak i njegove razloge, njegova djela i privatno, ali eto, još će ovaj jedan susret osvijetiti s njim, nakon malo duže stanke, jer Branko je prije puno češće izlagao, a sad stjecajem okolnosti, malo je starija, onda korona, i možemo naći razloga zašto. Nije moća čak nije, ali neko Bog da zdravlja pa se mi još dugo viđa, je li tako? Evo ovako, već više od pola stoljeća Branko Lovrić Caparin, osobno sam tome svjedočio, ističe se kao markantni lik šibenskog kulturnog miljeja. Njegov urođeni talent, baštinjen od oca Nikole, također poznatog slikara scenografa, solidna tehnička edukacija stečena u kontaktima sa eminentnim majstorima, permanentni osobni stvaralački žar producirali su impozantnu količinu umjetničkih radova koji se sada nalaze u brojnim muzejima, kulturnim institucijama i privatnim kolekcijama diljem svijeta. U tom smislu poseban odnos arhitektonski sklopali kao je pojedine zgrade, urbane ili ruralne, svijet duha nevidljivog Boga, vodeći ga u boje, oblike, zvukove koji pomažu intuiciji gledatelja ili slušanja. Ja sam rekao, tu je to napisano i načitano. A bolje sam ocrtan nego upisano. Ili govorenje. Ili govorenje. Evo onda meni preostaje, dakle, proglasiti izložbu otvorenom, reći jednu misao, evo, Don Prešimir, župnik katedrale, on je rekao kako je se rodila ideja od te želje da se za pristupa Dubrovačkog našeg Batoka nešto pripremi, nešto naslika, da Branko nešto učini kao dostojan dar koji će on ponijeti na sjećanje cijelog svog života u Šibeniku i osobito njegovog djelovanja u katedrali, ali onda nismo stali na tome, na toj slici koja ovdje, nego i na drugim dijelima gospodina Branka, da i to ugleda svjetlost dana ovdje nanovo, iako je toga bilo prije, kako je bilo rečeno, ali već neko vrijeme nije, pa da obrišemo prašinu i vratimo u život uspomene i možda iz dosadašnja dva govora najljepše bi bilo sažeti da je Brankovo slikarstvo pokušaj izreći neizrecivo ili naslikati nevidljivo. Njegov doživljaj iz njegove adoracije i oltara i katedrale doista, kako je Don Krešimir rekao, pokušava taj prostor ne samo prezentirati kao vrhunsku građevinu, kao našu neprocjenjivu baštinu, nego ono što je živo i gdje se događa živa crkva i zato je Branko, na tome vam hvala. I čestitam i proglašavam izložbu otvorenom. On je ispošlovan kod pape da je on proglašen davinim i trebalo je poslije toga još 70 i nešto godina, 80 godina da je on kad je bio proglašen za sveca. Onda imamo još ovdje biskupa Badurina koji je na neki način u puku zapamćen kao biskup koji je na neki način u najtežim se trenucima grada Šibenika. To je ta opsada grada u ovom domovinskom ratu. To je možda najteža opsada grada Šibenika u njegovoj povijesti. On je izitira kao mirotvorac i pomiritelj. Dakle, on je više razgrašao među te neprijatelje i zagovarao je mir i tako dalje, tako dalje. Istaknuti dugogodišnje katedra Oguljaša, Dom Belogljarenja, koji je inače bio biskupski tajnik. On je vodio šibenski zbor, sve dok nije došla naša naravnost Jelena. Dakle, on radi u dušama svima gospode i punka. Živjela je želja vidjeti da se svrši i umrijeti poslije, da nad gradom, djecom, kroz vjekove dijela katedrala svrši. Pošto sam to ideja kao da se radi samo o arhitekturi, ja sam to htio da se kaže o živoj crkvi, pa sam onda to parafrizirao ovako. O dušama svima, gospode je punka, živjela je želja, nikad da se svrši. Vjera sve do smrti. Da nad gradom, djecom, kroz vjekove živa katedrala svrši. To je to. Eto, to je intencija moje ove slike. Ja mislim da sam elaborirao i previše.